manifestacija Zalog za budućnost posadi stablo Ne budi panj u Oroslavju. Nakon pariškog jesenskog salona, izložba Jedrenjak života predstavljena je u Zagrebačkoj županiji. U Ivanić gradu održan 10. skup književnika dječjih autora. Izložba Među krošnjama, projekt učenika srednje škole Ban Josip Jelačić s ciljem poticanja čitanja. Poštovani gledatelji, dobar vam dan, gledate vijesti televizije Zapad. U sklopu manifestacije Zalog za budućnost posadi stablo Ne budi panj, u parku Vranicani mali veliki Oroslavčani i Oroslavčanke proveli su aktivan dan. Osim održanih sajmova i radionica, u sklopu projekta posađeno je i 25 stabala. U Oroslavju je za vikend održana manifestacija Zalog za budućnost posadi stablo Ne budi panj. Radi se o manifestaciji organiziranoj od strane turističke zajednice grada Oroslavlja, OPG-a Brdsko, dječjeg vrtića Cvrkutić i Šlapica i ostalih volontera. Danas se održava manifestacija povodom akcije Posadi stablo Ne budi panj. Da malo neke se pokrene, nismo mogli to napraviti na nekoj još višoj razini radi svih tih epidemioloških mjera, ali mislim da je ovo jedno prikladno druženje djece i da se neke stvari malo događaju ipak. Ciljem ove te međunarodne manifestacije da se pošumljava Republika Hrvatska, tako da evo danas 13.11. u Orotalju uz našu OPG tržnicu koja je svake subote od 8 do 13 sati, tu će biti i manifestacija za djecu prvenstveno, gdje će se djeca educirati o važnosti pošumljavanja i zašto su stabla važna za njihov život i za cjelokupni planet Zemlju. Kako je manifestacija prvenstveno namijenjena djeci, bilo je organizirano nekoliko različitih radionica poput eksperimenta, kreativne radionice i sportskih igara na starinski način. Djeca će pomoću prirodnih materijala napraviti svoje portrete, sve nekako je na prirodan način. Mislim da će im to biti dosta ovak zanimljivo i zabavno, da s obzirom da nam priroda evo nudi svašta nešto besplatno, a gdje čovjek zapravo može puno toga iskoristiti, a i od prirode naravno i naučiti. Danas brat i ja radimo sa dječjim vrtićem Šlapica sportske igre na starinski način, znači povlačenje užeta, skakanje u vrećama, neke poligone, u biti ideje da se klinci zabave i da budu malo na svježem zraku. Na kraju valja naglasiti kako je u sklopu manifestacije posađeno i 25 mladica stabala. U prostorijama turističke zajednice Zagrebačke županije otvorena je izložba vrbovečkog umjetnika Matea Turića, umjetničkog imena Mata Croata, koji se upravo vratio iz Pariza gdje je izlagao na pariškom jesenskom salonu. Inače, pariški jesenski salon održava se od 1903. godine te okuplja najbolje svjetske umjetnike. Primjerice, na njoj su izlagali Picasso, Renoir, Rodin, Matisse, a jedno od najzvučnijih hrvatskih imena bio je Ivan Meštrović. Akademski kipar iz Vrbovca Mate Turić, umjetničkog imena Mata Croata, predstavio je na pariškom jesenskom salonu svoj rad Jedrenjak života i tako se po drugi put našao u probranom društvu. Svoja djela i svoj profesionalni put nakon povratka iz Pariza predstavio je u prostoru turističke zajednice Zagrebačke županije. Zapravo ovaj Jedrenjak sam radio dosta dugo, ovaj zadnji koji je znači bio za Pariz, on je smišljeno sam ga radio, on je, evo sad je znači težak 75 kila, ali međutim kad sam ga krenio raditi, bilo je jako puno više kila, jer sam ga puno stanjio i bilo na njemu dosta, par tjedana posla je bilo. Pa to je jako veliki vjetar, evo posebno je ono što su me prepoznali, ajmo reći, evo to sam drugi put već izlažem, tako da sam evo čak u povijesti javno rijetkih, ja mislim i hrvatskih kipara, ako ne jedini koji je dva puta izlagao. A na njemu je izlagao Ivan Meštrović, prije zapravo to govori koliko je to bilo veliko i poznato, naš najpoznatiji kipar je izlagao, znači da je to velika stvar. Ovo je ipak umjetnik koji je svoje kvalitete prezentirao u pariškom jesenskom salonu, a time i nama iskazao da jedan mladi čovjek koji ima svoje snove može ih ostvariti. On je istinsko nadahnuće i jedna velika motivacija s kojom mi moramo ići dalje, pokazati ljepote našeg kraja, a naravno dati takvim mladim ljudima, umjetnicima, mogućnost ne samo izražaja, nego i promocije. Kod rada s kamenom teško je biti inovativan i originalan, ali Mate, kod kojeg prevladavaju morski motivi, svakako u tome uspijeva.
Jako teško, zato što je kamen, ajmo reći, dosta i težak, a i normalno na svijetu je kamen jednobojan. Znači jedna boja i u jednoj boji treba biti prepoznatljiv, to nije lako, jer puno je umjetnika koji generacijski, kroz zadnjih 100 godina, ajmo reći, koji su radili u kamenu i jednostavno jako je teško, to je izazovno. Veliki radnik Mata Croata za sljedeću godinu već ima u planu odraditi 7-8 izložbi. Učenici drugog razreda iz Ivanić-grada imali su prilike slušati o nastanku priča koje čitaju pod lektirom od samih autora. Na jubilarnom 10. izdanju književničkog skupa dječjih autora ove godine sudjelovao i priznati književnik Božidar Prosenja. Jubilarni 10. skup književnika dječjih autora održan je u Ivanić-gradu kako bi djeci iz prve ruke predstavili autore i njihova djela. Jadranko Bitenc pokrenuo je ovu tradiciju da jednom godišnje nagrađeni autori lektira dođu u Ivanić. Ovaj uspješan projekt podupire i Ministarstvo kulture i medija te Zagrebačka županija. Ovo je mogućnost da iz prve ruke djeca saznaju u jednom ovakvom brzom vremenskom toku kako pisci zapravo pišu za njihov uzrast. Ovo je bio sada drugi razred osnovne škole. Djeci je čitanje važno kako bi razvili i mozak, ali i tijelo, kaže sam autor dječjih djela Božidar Prosenjak. Bitenc također napominje kako je osim čitanja važno osluškivati i promatrati stvari oko sebe, te ih možda jednog dana pretočiti i na papir. Djeca su naučila možda danas ne samo da uzmu u ruke te knjige, da mogu gledati slike i da mogu čitati taj tekst, nego kako uopće doći do takve stvari. Znači ono, slušajte malo što vam baka, djed govore, to će nestati jednoga dana, a vama će to ostati dobro iskustvo. Pogotovo u vremenima mobitela, kad se djeca manje kreću, ono što podupire njihovu maštu, što ih potiče na druženje, na razgovore, mislim da je to nešto što je ne samo važno, nego i presudno za njihov razvoj. Čitanje je za djecu iznimno važno, a u godinu čitanja stavlja se veliki naglasak upravo na to. Naravno da taj razvoj čitanja ovisi jako o kućnom odgoju, a onda ovisi naravno i o nastavnicima, jer oni mogu njima novi svijet otvoriti, kad će oni tu svoju radoznalost pronaći i u toj literaturi. A novo druženje stigli su učenici drugih razreda osnovne škole Đure Deželića i Stjepana Basaričeka iz Ivanić-grada. Za budućnost čitanja autori se ne boje, jer ovakvim i sličnim poticanjima čitanja od malih nogu ono će uvijek biti prisutno. Uzmi knjigu u ruke da iz hrvatskog ne bude muke ili knjige su korisne kao na glavi pletenice. Za zadatak iz hrvatskog jezika učenici srednje škole Ban Josip Jelačić iz Zaprešića napravili su slogane na plakatima koji potiču čitanje. Oni čine izložbu ispred srednje škole pod nazivom Izložba među krošnjama. Pokazalo se da učenici, uz to što više čitaju posljednjih godina, čitaju više i u vremenu pandemije. Zaprešićke srednjoškolke otkrile su nam da većinom čitaju ljeti, a tijekom školske godine lektiru. Kako bi pobudila zanimanje za čitanjem, srednja škola Ban Josip Jelačić pokrenula je projekt Načitan kao Ban. Radili smo poster na Canvi i samo smo trebali jednu rečenicu koja bi poticala čitanje napisati. Dobili smo zadatak na hrvatskom da napravimo plakate za poticanje čitanja. Plakate smo radili u Canvi. I svatko treba osmisliti svoj slogan da potaknemo druge na čitanje. S obzirom na 2021. godinu koja je proglašena godinom čitanja, ali i činjenicom da učenici ne čitaju dovoljno, na razini aktiva hrvatskog jezika projekt za poticanje čitanja predviđen je za cijelu školsku godinu 2021-2022. Prva aktivnost u sklopu ovog projekta bila je osmišljavanje slogana za poticanje čitanja. Nju smo odradili u sklopu nastave hrvatskog jezika u svim usmjerenjima naše škole. Isabela je smislila moderan slogan Prestani hejtat književnost, počni ju lajkat. Bilo mi je zabavno razmišljati o tom kaj da napišem i volim uređivati te plakate i to, pa mi je bilo zabavno. Izložba među krošnjama, kako nosi naziv, iznjedrila je mnoštvo zanimljivih i vrlo kreativnih slogana. Osobito su maštoviti plakati učenika strukovnih obrazovanja koji su odlično povezali knjigu sa svojom strukom. Samo knjizi svaki san, bol, mir i ljubav bez straha možeš podat, a ona će ti tiho svoje tajne odat.
Tijekom sutrašnjeg dana na području grada Zagreba, Zagrebačke županije i Krapinsko-zagorske županije očekuje nas oblačno vrijeme uz blage padaline, odnosno rosulju. U jutarnjim satima temperature će se kretati oko 6 stupnjeva Celzijusa, dok će najviša dnevna temperatura na području grada Zagreba biti oko 10 stupnjeva, Velike Gorice oko 8 stupnjeva, te Krapina i Zaprešića oko 7 stupnjeva Celzijusa. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja današnjih vijesti. Pratite nas ponovno u 20 sati, a do tada ugodan dan i doviđenja.